zaštitio ono na što sam prisegnuo. Tu postoje nekako, ne bi se vjerovalo, čak i čast, dužnost i osobne slobode. Osobne slobode prije svega, jer slobode teško mogu biti kolektivne, koje ja pokušavam ugraditi. A ono, ovo pitanje vam ne mogu dati odgovor. I ovo što radim je iznimka. I drugo, kad ste rekli, ja sam jučer u jednom poslijepodne davao izjavu pred Kneževim dvorom. Tada sam rekao to što ste točno citirali. Nakon toga, Plenković je rekao da je razgovarao s Turudićem, od svih ljudi baš s Turudićem. Danas je subota, podne. Ja vam iznosim te nove podatke o kojima jučer nisam govorio. To je novo. To je novo. A ono što oni pokušavaju smuljati, to je muljanje i laž. A ba nije to ništa, to je bez veze, bar mitzva, ono, plesalo se, razvijalo se. Ne, prijatelj. To je kominterna. To je Mustafa Golubić u Istanbulu. Tako je to, gospodo. Imaš suradnika koji ignorira sve svoje dužnosti, koji ne saziva vijeća, koji ne donosi smjernice za rad službe, 2 godine ih nismo donijeli, šta meni preostaje? I na neki način za kraj. Ovo je tema za vijeće za nacionalnu sigurnost. Zar nije? Zar nije? Jer meni je više puta Plenković, ne mogu reći više puta jer je bilo malo sastanaka, trebalo bi pozvati glavnog državnog odvjetnika. Ne. Glavni državni odvjetnik nije u zakonskom formatu vijeća za nacionalnu sigurnost. A sad bi trebalo Turudić da je vijeće za nacionalnu sigurnost.